Dobar dan, dobrodošli na konferenciju za medije Erasmus inicijative Ovo ime obitelji. Danas su s nama članovi organizacijskog odbora, dr. Željko Markić i voditelj pravnog tima Erasmus inicijative, odvjetnik Krešimir Tulanović. Evo, puno hvala svima da ste došli. Mi smo vas htjeli izvijestiti o tome da su meni danas sutra sam dobila poziv da dođem na obavijesni razgovor vezano za građansku inicijativu U ime obitelji i aktivnosti vezane za raspisivanje referenduma o promjeni izbornog sustava. Kako se radi o tome da je već nekoliko članova organizacijskog odbora U ime obitelji pozvano na obavijesne razgovore, a ne vidimo kako mi to možemo nove dodatne informacije ponuditi na koje nadležne državne institucije imaju pristup, mi smatramo ovo pokušajem pritiska državnih institucija i zaključujemo da se radi o pokušaju zaustavljanja aktivista koji postavljaju pitanja kao, na primjer, kako to da u Hrvatskoj imamo 3,5 milijuna punoljetnih osoba i 4 milijuna birača. O tom smo se htjeli obavijestiti. Hvala. Dobro, malo je... Moram naglasiti, ovdje su takozvani predkazani pozivot, pa o sadržaju i nečem više i ne možemo i nismo ovlašteni, a i zabranjeno je govoriti, to što znate, tako da detalje tome znači nemamo, znači možemo, evo, ali ove zaključke, ove pretpostavke su bile na temelju toga što su odgovorne osobe i iz inicijative već dale informacije i dostupne su informacije javno svim državnim tijelima vezano za bilo koju aktivnost građanske inicijative I na biti. Evo, toliko, tako da samo pojasnim okruženje i okvir zbog čega evo, ne možemo nešto više o tome reći. Imate li možda pitanja? Pa imam pitanje, dakle, pred kazneni postupak, ako se može barem u kojem smjeru ili zbog čega, zašto zbog... Da, mi to ne možemo ako je netko pozvan, hipotetski, ako je netko pozvan kao građanin da da obavijesti o tome, u tom slučaju kada je nekoliko osoba već dala informacije o obavijesti o tome, a pozvana je osoba gospođa Željka Markić kao članica organizacijskog odbora, onda velim... A mislim, koje prirode, o čemu je kazano vladaju? Koje je kazano ubojstvo, mislim, o čemu je... Mi, to je po nalogu DORH-a, dakle, nalog DORH-a, a mi nemamo uvid u to. Mi uvide u to nemamo. Čekajte, ste bili na ovome s tim razgovorom? Niste? Ne, gospođa Markić je dobila poziv, znači nismo. Aha, hvala se vidjeti. A ili možete barem pretpostaviti zbog čega? Koje prirode su to informacije koje su vaši aktivisti dali? Dakle, bilo je pozvano na razgovor nekoliko člana građanske inicijative Ima obitelji, organizacijskog odbora i odgovornih osoba. Oni ne smiju o tome razgovarati, potpisali su izjavu da neće davati nikakvu informaciju o čemu su ih pitali. Mi smatramo da je to povezano, da je ovo posljedica pritiska koje na državno odvjetništvo radi na ovu inicijativu, djelujući kao ruka političke aktualne vlasti. Mi nemamo drugo mišljenje. Sve aktivnosti građanske inicijative U ime obitelji dostupne su svim organima aktualne vlasti. Dakle, mi ne vidimo ni jedan aspekt, ništa što mi možemo novo ponuditi kao informaciju policiji ili DORH-u, a nas se jedno po jedno, već nekoliko dana, poziva da dolazimo na obavijesne razgovore. Mi to smatramo, budući da nitko od nas do sada nije imao takvo iskustvo u svom životu, smatramo da je ovo povezano sa nečim novim u našem životu, to je građanski aktivizam. I zaključujemo da je cilj ovoga zaustaviti naš angažman oko pitanja koje mi smatramo važnim, a to je pitanje vezano za broj birača u Republici Hrvatskoj, za promjenu izbornog sustava i sva druga pitanja koje mi to otvaramo. Jel možemo barem eliminirati neke stvari? Dakle, obavijesni razgovor najvjerojatnije u svezi prikupljanja potpisa za referendum? Ili... Mi smo dobili informaciju da smo pozvani kao članovi organizacijskog odbora građanske inicijative Ima obitelji vezano za referendum o promjeni izbornog sustava. To ono što smo mi dobili kao za raspisivanje referenduma o promjeni izbornog sustava. To je informacija koju smo mi dobili. I na to se, i ja sam tražila da dobijem službeni poziv i dobila sam ga i u njemu tako piše, to je što možemo reći. Još pitanja? Je možda riječ o krivotvorenju potpisa? Mi zbiljam ne znamo o čem se radi. Ovi koji su već razgovarali s njima. Jeste razgovarali s njima, barem možete da ne ste ti glavni. Moram vam reći samo, ni oni koji su razgovarali ne mogu davati dalje informacije. A dobro, barem vam možete reći o čemu, temu, samo tema nas zanima. Tema smo, upravo smo rekli.
referendumska inicijativa, referendum, odbiraju zastupnike imenom i prezimenom. Skupljanje potpisa nije kazneno djelo. Dakle, oni vas zovu jer smatraju da postoji nekakva vrsta kaznenog djela. Možete li nam reći u kojem smjeru ide ta njihova istraga? Mislim da to trebate pitati policiju i odnosno dole. Što u kojem smjeru? Jeste li rekli sve ono što znate? Jesi. Hvala. Ako nema više pitanja, onda vam zahvaljujemo na pozornosti. Ja ću sad predstaviti na ovaj učinu.